Sa nama je futbaler Željezničara Mehmed Alispahić. Mehmed, je dobra utakmica Željezničara od prvog minuta, opasna igra, prilike, redale se šanse i na kraju 4-0, zaslužena, slobodno možemo reći zaslužena pobjeda, vaš komentar susreta. Pa jeste, sam rezultat govori 0-4, zaslužena pobjeda, još pored toga imali smo šanse, pogotovo u prvom povremenu. Ništa prije ove utakmice u Gosma, pružali smo slabije partije, danas smo, hvala Bogu, odigrali kako treba na nivou, pobijedili 4-0 i ništa, gledamo prema sljedećoj utakmici. Šta, hvala i mnogo sreće.